Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, prvašice i prvaši. Počinje prikupljanje potpisa za referendum u vezi da li treba potvrda ili ne treba potvrda koju je uveo diktator Plenković, i smatram da Most ne radi ovo u korist hrvatskog naroda. Prvo radi za svoje osobne političke interese, političke bodove, a drugo, kada prikupimo dovoljan broj potpisa za referendum, onda HDZ i većina u Saboru moraju dozvoliti da se referendum održi. Imali smo već prilike da su se prikupljali i skupili broj potpisa za referendum, ali od tog referenduma nije bilo ništa. Ali mene boli nešto, stišće me nešto, sumnjam u nešto, a to je ako se prikupi dovoljan broj potpisa za referendum. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, da li ste vi sigurni kad će biti sproveden referendum, da li će to biti zakonit referendum? Da li to neće biti lažirani referendum? I ko na kraju dobiva? Na kraju dobiva Plenković, Božinović, Capak, Beroš. Znači, to je sve upitno, jer vidjeli smo sada u Švicarskoj održan je referendum i koliko imaju informacije da je referendum u Švicarskoj lažiran. A moramo znati da su svi izbori u Hrvatskoj lažirani, pa zašto ne bi ovaj referendum bio lažiran? Zna se da je APIS u vlasništvu države. Znamo da je Šeks rekao da nikad hrvatski narod nije odlučivao na izborima, nego se to odlučivalo van Hrvatske. To vidimo sada u ovom primjeru, ovoj diktaturi, da to dolazi globalno, da to dolazi od Soroša, od Bill Gatesa, od Europske unije, znači onih koji su protiv kršćanskih korijena katoličke crkve, koji su na strani Sotone. Pa ovo što sad radi Most, ja im ne vjerujem, zato jer Raspudić i njegova supruga rade na fakultetu koji financira Soroš. Bili su u 5. danu na HTV-u također koji financira Soroš, pa mi to jako smrdi. I sa ovim referendumom može izgubiti samo hrvatski narod, a Most umjesto da se bori protiv ovog bezakonja, protiv ove diktature, protiv kršenja Ustava, oni idu na referendum. A za referendumom, ponovno ponavljam, možemo jako puno izgubiti, i to na prevaru. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku, bez borbe nema slobode. Bok i Hrvati za dom spremni.